U osnovnoj školi Šijana u Puli danas je obilježen sportski dan škole i tjedan darovitih učenika. Ovim su povodima organizirane brojne aktivnosti, a naša TV ekipa zabilježila je neke od njih. Tijekom cijelog proteklog tjedna u osnovnoj školi Šijana u Puli obilježavao se tjedan darovitih učenika. I to zato jer je ova obrazovna ustanova prvi put uključena u edukaciju InnoLab za darovite učenike. Nekoliko naših učitelja educiralo se za rad sa darovitim učenicima, a sve u cilju ojačavanja njihovih znanja i kompetencija. Tako da evo danas je nekako kruna ovog tjedna. Kako će to biti obilježeno? Pa evo danas su sportske igre, znači nogomet, košarka za više razrede, štafetne igre za niže razrede i jako puno radionica iz raznih aktivnosti i predmeta gdje su se učenici po svom afinitetu prijavili. Za učenike su, ističe Tomljanović, ovo jako značajne aktivnosti. Pogotovo za tu kategoriju učenika koje imaju nekakav talent, darovitost u nekom području, a mislim da on njih ima, samo ih treba otkriti, treba ih motivirati, poticati i uključiti. Evo, to je jako važno. Okupljene mališane danas je pozdravila i Ivana Vidulin-Sokolov, pročelnica upravnog odjela za društvene djelatnosti, mlade i sport. Mislim da je ovo, ako ne, i najvažniji dio za njih, jer osim što se u ovom dijelu koji se tiče darovitih učenika uče još više kreativnosti, maštovitosti i oni danas sutra, neki od njih će postati i poznati pisci i novinari itd. A s druge strane, naravno, ovaj sportski dio bez kojeg se ne može. Cijeli dan imaju aktivnosti, natjecanja i mislim da je to ono čemu trebamo težiti, da su što više aktivni, da se što više bave sportom i naravno da se što više kreativno izražavaju. Među darovitim učenicima osnovne škole Šijana ističe se Andreas Lanča, učenik 8. razreda, koji je bio 15. u državnim prvenstvima za kemiju i fiziku. A osim prirodnih znanosti, zanimaju ga i književnost i pisanje, te je već objavio i knjigu. U tome mu je, kaže, puno pomogao profesor Vladimir Papić. Što je tebi najzanimljivije, recimo, u kemiji? U kemiji, pa neka energija atoma i pa sve je zanimljivo na neki svoj način, ali najviše volim raditi pokuse u kemiji pogotovo. A reci, kada pišeš, o čemu pišeš? Većinom pišem znanstvenu fantastiku, što ima veze sa kemijom i fizikom, a i te knjige sam najviše pročitao kad se gleda. Ja pišem o nekim ljudskim problemima, problemu o zemlji, o, ne znam, o toplinskom zatopljenju i tako, o zagađenju. Ovog svestranog dečka zanima i sport, te je na državnom natjecanju u badmintonu bio 9. Njemu i svim drugim darovitim učenicima osnovne škole Šijana, koji su ostvarili vrhunske rezultate na natjecanjima na svim razinama, danas su podijeljene nagrade. Takve djece u šijanskoj školi čak 100.